Zeleni i plavi balončići u apple porukama. Monopol, diskriminacija ili samo inovacija. Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu Netokracija podcasta. Ja sam Mija. Ja sam Antonija. I ja sam Marin. A danas pričamo o Big Techu, odnosno kako je SAD tužio Apple za monopol, a kako je Facebook, odnosno Meta, srezala doseg velikim medijima, uključujući i one hrvatske. A krenimo redom. Antonija, kao naša dežurna osoba za suđenja, slobodno preuzmi. Znači, još jedna Big Tech tvrtka se uh, našla na optuženičkoj uh, klupi. Doris, molim, sude mi u pozadinu. Uh, u, o, I naravno, ovaj, ko bi drugi obradio tu temu <laughs> i proučio je detaljno nego ja. Znači, Američko ministarstvo pravosuđa, odnosno državno odjetništvo, podiglo je dugo pripremanu tužbu protiv Apple-a optužuju ih za stvaranje ilegalnog monopola na tržištu pametnih telefona. Zapravo što to znači, državni odvjetnici 16 američkih država su se udružili kako bi podigli zajedničku tužbu protiv apple i zanimljiv jedan ovaj štiklec tužbu su podigli u državi New Jersey. Zašto? Zašto? E pa ovako, zato što kao prvo nisu htjeli u Kaliforniji gdje je središte Apple-a, jer su tamo sudovi poslovično skloni EPL-u. I mislim da koliko sam čitala u New Jersey postoji kao povijest sličnih tužbi protiv kompanija za neetično poslovno ponašanje koje su presuđene u korist države. A znaš kako u američkom pravosuđu bitno je da postoje neki presedani. I drugo, očito su procijenili da tamo suci nisu toliko skloni presuditi u korist privatnih firmi. Vidiš, Marine, da smo to znali kad smo hodali policama ulicama New jersey nedavno. Mi <laughs> smo li gledali drugačije na njih. Da. Joj, Posjetili vidi, vidiš vječnicu. te svašta još ispada da za ovu, ovu ovaj, tužbu presudu ne samo New Jersey, nego i zubne proteze. Ok, Hajde, fino, to sve u <laughs> jednom. <laughs> znači, samo nastavi. Da, znači, samo da, damo uvod, znači to je još jedna velika i važna antimonopolska tužba. Nešto ih iznenađujuće puno dolazi u zadnje vrijeme iz SAD-a i to baš protiv ono, njihovih perjanica tehnoloških kompanija. Jesenas je počela ona protiv google isto antimonopolska, Google je optužen za nepoštene poslovne prakse, kojima je stvorio mono, monopol u niši pretraživanja interneta. Uh, taj proces je završen i očekuju se uh, završne riječi u svibnju, tako da uh, kad se to dogodi, ja ću isto ovaj, izvijestiti u pod, u <laughs> u, izvijestiti u podcastu o tome. A zašto je Apple kriva ovaj put? Apple je kriv za svjesno nametanje određenih ograničenja na svojim pametnim telefonima, što korisnicima, što tvrtkama koje uh, razvijaju aplikacije raznim izdavačima multimedijskog sadržaja, kreatorima sadržaja i trgovcima, a sve sa ciljem da bi oni, oni kad kažem oni mislim Apple, za, kreirali monopol i zadržali ga. Što to znači zapravo u praksi? Mislim da svako od nas ovaj, ko je koristio iPhone, mislim da svi koristimo iPhone, znamo koliko ograničenja postoji oko tog mobitela i šta možeš i šta ne možeš. Na primjer evo, mi ja ti koristiš Apple Watch. Jedna od stvari koje se Apple zamjeraju je da je Apple Watch napravio praktički samo za korištenje sa iPhone-om. Znači, Apple Watch ne funkcionira dobro sa drugim uh, pametnim telefonima. I s druge strane, iskustvo korištenja uh, pametnih satova drugih proizvođača koji nisu Apple, onako nije baš idealno na. Da iPhone telefonima. Ja mislim da mi u Europi nismo toliko ni svjesni kolika je zapravo uh, korištenost teplovih uređaja u SAD-u. Uh, baš s smjerom imala razgovor o tome što to znači uh, kad neko ti pošalje poruku, a onda je babu odnosno balončić te poruke zelera, a ne plave boje. Onda gledaš na tu osobu ah, oh, ajme, ona ima Android kako Ma manja, manja osoba. To se sve spominje u tužbi, a ovaj Tim Cook ima isto vrlo praktično rješenje za to. To ćemo čut kasnije. Ja ću samo reći da je još jedna stvar koja se spominje u tužbi, koju sam ja iskusila na vlastitoj koži i koja je recimo u toj tužbi primjer da Apple svjesno postavlja neka ograničenja pri korištenju uh, iPhonea kako bi ljude zapravo zadržao, ne samo zadržao u svome sustavu nego i prisilio ih da djeci ne kupuju nijedne druge uh, telefone nego iPhone, -e, a to je ovaj family sharing, odnosno udruživanje u obitelj da možeš postaviti ograničenja i nadzirati šta ti djeca rade uh, na iPhoneu i dijeliti. Pitanje za tebe, Antonija. Tva djeca imaju iPhone? -e? imaju nasljeđene. Pa nema vez. Znači, kod nas u obitelji se spušta od najstarijeg prema ovaj, najmlađem članu obitelji. Ok, ali prepostavljam da jedna, jedna od odluka se odnosila na to da je lakše ograničavati i korištenje. Da, da, da. I baš je, slušaj ovaj, baš, je, baš je nedavno ovaj, moj sin koji ima iPhone 8 i jako je nesretan da zašto on jedini ima iPhone koji sa jednoznamenkastim brojem. <laughs> Kva, kva diskriminacija. <laughs> to su ti problemi prvog svijeta i super nam je jednostavno jer smo svi u tom uh, Apple leko sustavu i on je uh, nedavno rekao da jedna njegova prijateljica će dobiti novi mobitel i htjela bi njemu pokloniti svoj stari koji je puno bolji nego iPhone 8, ali to je bio Samsung mobitel i naravno mi smo mu na to rekli ne, sorry, jer onda nam to užasno komplicira život, ne možemo više biti svi udruženi u taj family sharing u iphone -u, ne možemo s tobom dijeliti ni slike, uh, ispadaš iz iMessage, dobro, ok, imamo obiteljsku grupu na Whatsappu, ali to je to upravo što se zamjera Apple-u i što Apple je radio. E sad, tužba tvrdi svjesno i namjerno da bi ljude zalokali na korištenje iphone i stvarali nove generacije korisnika sa time da će ljudi djeci kupiti iPhone zato, uh, jer im je lakše uh, tako neke uh, značajke koristiti, a Apple tvrdi pa eto, mi smo samo inovirali tehnologiju i nismo mi krivi što drugi teko sustavi ne funkcioniraju uh, s nama. Što nismo mi, ja, ti ja spominjali isto dok smo u Americi bili, da Apple ima nekakav svoj sustav kupi, kada kupiš iPhone, onda idući možeš vrlo ovako, zapravo za manje novce dobiti a da, to, to, sam ja zapravo jednom iskoristila. Vratiš, ne nisam zato što je damljen na snimku. Ali ja mi znam, baš u sad -u imaju poseban taj sustav. Ja dobro govorim. Ne znam da li ima gdje izvan sad -a. da. Da, staro mm. za novo možeš dati uh, svoj stari iPhone pa dobiš novi za, ne znam, ono, simboličnu cijenu. A imaju onu foru da možeš uh, Uh, kupiš mobitel skupa sa pretplatom i onda tu pretplatu plaćaš ne znam par desetaka dolara više kroz godinu i onda kad izađe novi iPhone dobiješ automatski taj iPhone što, što je meni smiješno jer ovaj to zapravo, ne, svi se smiju onim ljudima koji kupuju iPhone na rate. Ovo ne da kupuješ iPhone na rate, nego da ga kupuješ unaprijed na rate. Wow. Ali dobro, nije bitno. Ajmo sad pobrojati šta je sve ovaj kako država protiv Vepla navodi, inače čitala sam komentare svi to navode kao jako, jako ovaj, dobro napisanu tužbu i kao potpuni odmak od vrlo tehničkih i vrlo zakučastih tužbi koje su se dosad pisale između ostalog kao, počinje sa nekakvom anegdotom, pričom kao, kao knjiga, kao novinski članak uh, i citira nekog direktora u apple -u, koji je poludio kad je vidio reklamu za Kindle još davno i u toj reklami se uh, između ostalog promovira uh, Kindle aplikacija i u njoj je prikazano, prikazana neka žena koja kako, kako je se jednostavno seli sa svog laptopa na svoj Kindle, na svoj Android mobitel, na svoj iPhone mobitel i svugdje jednako funkcionira ta Kindle aplikacija na što je taj direktor u Apple u navodno odma alarmirao Steve'a Steve a Jobsa, a Steve Jobs je na to navodno, kako se u tužbi, rekao ovdje je poruka da je vrlo jednostavno prebaciti se sa iPhone'a na Android i to nije lijepo zagledati. I tako je počelo. I tako je počelo. E sad, ti si mi ja spomenula iMessage, znači to je, ja mislim, najpoznatiji primjer kako uh, Apple sabotira iskustvo korištenja nekih svojih aplikacija uh, svima koji nemaju iPhone. To je uh, aplikacija za dopisivanje koja kod nas nije toliko popularna zato što kod nas uh, Apple, odnosno iPhone, nema toliki tržišni udio, ali u Americi praktički aplikacija koju je Apple razvio kako bi zamijenila SMS, jer je SMS skup i za telekome i za operatere i ima ograničenja, ne možeš poslati ne znam, preko SMS-a video ili audio file i u vrijeme još prije Whatsappa i prije ovih aplikacija za dopisivanje, Apple je razvio iMessage, ponudio to svima koji kupe iPhone kao puno bolju varijantu za dopisivanje. U toj aplikaciji, uh, ako slučajno si recimo u nekoj grupi gdje se ljudi dopisuju, ti si već Mija spomenula, znači onima koji imaju Android telefone, u nekoj su grupi dopisuju se sa ljudima koji imaju iPhone, je, uh, su balončići ovi, poruke druge boje, što onako dosta upada u oči. Ne samo to, nego im je nije samo stvar statusa, nego im je generalno korisničko iskustvo puno lošije, recimo ne mogu primiti pogledati neke audio, video multimedijalne uh, fajlove. i recimo u tužbi se navodi da uh, baš zbog toga u SAD-u iPhone ima 85% tržišnog udjela među uh, tinejdžerima, jer naravno niko ne želi biti onaj u, u chat grupi koji ne vidi video, na primjer ne pošalju video. E i sad uh, na jednoj konferenciji je uh, jedan posjetitelj postavio uh, upravo to pitanje Timu kuku. Pitao ga je uh, Dobro jer vi mislite ono koliko vi mislite gate keepati <laughs> odnosno mislite ikad poboljšati uh, iskustvo za uh, Android zašto ja svojoj mami ne mogu poslati neki video. Uh, na što je Tim Cook uh, odgovorio just buy your mom an iPhone. <laughs> Najjednostavnije. Što mislim da mu se taj odgovor sad odbija o glavu, jer tužba upravo tvrdi to da Apple to radi navjerno kako bi prisilio uh, ljude da kupe iPhone i ovi ne mogu se reći pa nije to baš zato. Onda naravno uh, iPhone uh, mobiteli podržavaju samo Apple Wallet. Ti ne možeš koristiti ni jedan drugi uh, wallet za plaćanje nego samo Apple Pay. Navodi se još da onemogućavaju cloud gaming. U smislu da one omogućavaju instalaciju nekih aplikacija i servisa koja bi ljudima omogućila da nastave igrat neke igre čak i sa slabim hardverom, nego ti doslovno ako želiš nastaviti igrat neke igre na iPhone'u ili na ipadu u moraš kupiti novi model kako bi imao taj hardware koji aplikacija zahtjeva. Znači, konstantno i svje, svjesno otežavaju korisnicima pre, prelazak uh, sa ios na neki drugi operativni sustav. Tu je naravno, svi znamo, iCloud. I ideja, ako imaš Android telefon, kupiš drugi Android telefon, ti se ulogiraš u jednom kliku, sve tvoje slike, kontakti, sve ti je tamo. Ti ako imaš iPhone, uopće ne želim ne zamišljati kako to izgleda. Mislim, ti moraš sve nek spremiti na iCloud, pa kontakte, pa kak se to eksporta, pa kak se to onda opet importa u, u novi mobitel. Mislim, to je jedan od razloga zašto ja ne bi nikad razmišljala da pređem na neki drugi mobitel i da, ono, tu me Apple ima u šaci. A eto ima i moju djecu. <laughs> pa, kužiš, mislim... Sad, e ovako, sad ja mislim da nije neka misterija i nije teško zaključiti, odnosno svi nekako imamo dojam da je Apple vrlo sklon limitiranju od laptopa koji nemaju utore, mislim ovih kad su maknuli utor za slušalice sa sa mobitela, pa jedva su ih nekako prisilili da stave USB C punjač. Pa su ih prisilili isto nedavno su rekli da će početi podržavati one RCS poruke, to je kao malo će biti bolje ovaj message iskustvo. Mislim da ne postoji niko koji ima dojam da je otvorena kompanija koja jako želi olakšati svojim korisnicima uh, povezivanje sa drugim uređajima, drugim operativnim sustavima. Međutim, jedno je dojam, a drugo je to dokazati na sudu. I Znači, sve ovo što sam malo prije navela su argumenti koje uh, tužba uh, navodi, znači, nije to samo jedna stvar, nego navode puno toga, ne znam, i CarPlay, Uh, i činjenicu da ne dopuštaju recimo uh, preuzimanje ovih kineskih super aplikacija tipa WeChat i, i kako se zove onaj Baidu ili kako. Jer su to aplikacije kojima bi se zaobišla opet neka ograničenja. Jer su to super aplikacije znači da se preko njih može plaćati, naručivati i četati sve živo. Tu opet zaobilaziš Apple of Cloud, Apple of Wallet, uh, Apple of iMessage i doslovno to... Najnormalnije možeš Americi skinuti na Android telefon, ali na uh, iPhone ne možeš. Naravno, njihov argument je sigur a, Apple argument je uh, sigurnost. Bez obzira na to, američki državno odvjetništvo će imati težak posao dokazati uh, Monopol. Uh, ova tužba se uspoređuje sa onom protiv Microsofta. Kao kaže da je vrlo slična onoj, onoj protiv Microsofta koji je Microsoft izgubio prije 20 godina jer oni nisu dopuštali instaliranje niti jednog preglednik, internetskog preglednika osim uh, kako se zove? Internet explorer, već smo ga da. zaboravili. čovječe, Na kraju je. U srcima. I na kraju je propao, ali Internet Explorer tada je tada imao tržišni udio od 95 posto svih uh, preglednika, a recimo Google koji je isto sad optužen za mo monopol ima čak, ja mislim, 98% tržišta uh, pretraživanja. I e sad pazi, a Apple na američkom tržištu gdje ima najveći uh, udio ima 60% tržišnog udjela i sad ti dokaži da je to monopol. Teško, uh, pogotovo zato jer Apple se brani Kaže, ako želite reći da cijela naša tvrtka je radila na tome da uspostavimo monopol, onda nemojte uzimati u obzir američko tržište, nego ajmo uzeti u obzir koliko globalno uh, iPhone ima udjel, tržišnog udjela, a to je oko 30 posto i jesu vodeći brand jer ostali, uh, ostali tržišni udjeli se fragmentiraju na ne znam, Xiaomi, Huawei, i Samsung. Ovo ono, ali ne možeš ti ovaj. 30% baš smatrat monopolom. Sad tu dolazimo do zubnih proteza. <laughs> <Ajde>. <laughs> do zubnih proteza i suda u New jersey koji gdje je zapravo ovaj, tužba želi pokazati da nije stvar u tržišnom udjelu, nego u ponašanju, odnosno postupcima tvrtke. Ja sad neću ići u detalje, ali ta isti sud u New jersey -u je presudio protiv jedne tvrtke koja se bavila proizvodnjom uh, zubnih proteza koja isto nije imala većinski uh, tržišni udio, ali je isto kao u Apple. Uh, radila sve da drugim proizvođačima oteža da se neki njihovi zubi ugrađuju u njihove proteze. Uglavnom, bila je stvar u tome da su otežavali kompatibilnost i međusobno ugrađivanje. Isto su imali, ja mislim, možda čak još i manji tržišni udio 30%. Ali nije stvar u tome, stvar je baš u tom nekom ono ponašanju koje uh, ima, ima, za cilj uh, ubit ubiti konkurenciju, koje ne dopušta konkurenciji da razvije nešto što se slaže sa tvojim proizvodima. Znači, bit će jel? Da. E sad, znači, će, uh, da, Bit će napeto, moglo bi uh, trajati dugo i zanimljivo je da ako pitate šta se u tužbi traži, uh, nisu precizirali. Jer recimo u tužbi protiv Google se uh, traži između ostalog da se Google podijeli na dvije kompanije, da se odvoje Search Business i ad business između ostalog, u ovoj tužbi koju je Microsoft izgubio, Uh, se tražilo puno toga, na kraju se Microsoft žalio i kao što znamo nije se ovaj, uh, podijelio na više kompanije nego su samo eto dopustili i druge internetske uh, pre preglednike. U ovoj tužbi je to vrlo onako općenito i diplomatski. Napisano kao tražim, traže da se Apple naredi da poduzme što treba da se opet uspostavi ravnoteža na tržištu. Ne nužno da se podijeli ali to je isto opcija. Ali kao, mislim da možda nisu tražili da se podijeli jer nisu bili sigurni da bi to uh, mogli dobiti. Ali mogu im narediti da uh, moraju razviti iMessage da funkcionira sa uh, Android telefonima kao i s iPhoneima, da se pametni satovi drugi mogu koristiti s iPhoneima jednako kao Apple Watch i da dopuštaju druge volete, druge app store i uh, sve ovo što sam uh, nabrojala. Malo prije. Naravno, spominjali smo, spominjali smo već u, u podcastu. E, slično se događa Apple-u Europi. Isto ovaj, tužio ga je Spotify, došao je Digital Markets Act koji im je naredio da e, moraju dopustiti druge app store. -ove. Oni sad zavlače, naravno. Rekli su, dopustit ćemo druge app store, ali svaki. Svaka aplikacija mora napraviti svoj app store <laughs> i moramo to mi od posebno odobriti, tako da uh, naravno zavlače, ali ono što je bitno, što je bitno i što je recimo evo druga antimonopolska uh, uh, tužba protiv Big tech u Americi, znači da zapravo više ne mogu raditi. Baš šta hoće čak ni u SAD-u. Pa ti je da mi ta tužba zvuči kao nešto što bi Europska unija napravila? Kao takav Meni je super. A, ba, htjela sam spomenuti vezano za to što se Apple uvijek izvlači na sigurnost kad god se priprijeti da mora biti malo a, proširenih vidika. Jer bio je slučaj, mislim da se to krajem prošle godine najviše razvijalo i bilo je kratkog rijeka, gdje je a, neka vanjska aplikacija, Beeper Mini, pokušavala omogućiti korisnicima Androida da koriste iMessage. Da bi se mogao koristiti iMessage moraš imati Apple ID i oni su omogućavali korištenje imessage bez Apple ID-a. Legitimno, time bi se izbjegao ova diskriminacija, zeleni, plavi, balončić i to je sve što su uh, ti korisnici htjeli da bi Apple to ugasio u nekoliko dana. Uh, znači, ekipa iz te tvrtke Beeper je zapravo napravila reverse engineering uh, načina na koji se koristi iMessage i u roku nekoliko dana je Apple to ugasio mogu mogućnost na koju su ovi a, mogli pristupati a, iMessage i to je to. Oni su u Biperu pokušavali još ne znam, cijeli 12 jedan mjesec nekako još raznim zaobilaznim načinima omogućiti svojim korisnicima a, da koriste Biper Mini, odnosno, iMessage za korisnika Androida, pa čak i za neke Apple korisnike. A, da bi na kraju čak i neki od tih akauntova bili označeni kao spam. I onda su u potpunosti krajem prvog mjeseca odustali od te ideje. I je glavni argument je bio ne možemo to dopustiti iz sigurnosnih razloga, to je to. Tako da očito od tehnoloških načina ima samo nema volje. Pa, mislim naravno da ima. Ja sam htjela reći samo da kad, kad sam pročitala taj ono detaljnu analizu tužbe, otišla sam baš na komentare jer me zanimalo kakvi su komentari uh, američkih građana o toj tužbi jer često se iznenadim tamo je tako ovaj, uh, puno izraženije to slobodno tržište i ovaj, iritacija uh, regulacijama i tužbama nego kod nas. A opet s druge strane kod njih uh, Apple ima puno veći ovaj, ono taj drži u šaci puno, puno više ljudi uh, tržišta i zapravo takvi su i komentari od toga da šta se država ima uplitati u poslovanje neke privatne kompanije ubijaju inova inovativnost to je isto. Sigurnost i inovacije, to su eplovi uh, argumenti uvijek. Je sad, ako nas prisilite da razvijamo baš za, za svu konkurenciju, uh, mi ćemo sporije inovirati za naše korisnike. Ma možeš misliti, a kako da konkurencija inovira ili neke manje tvrtke poput ovih bipera mislim. Onda naravno, tu je uvijek onaj argument ako, ako ubijamo. Ako sama Amerika ubija inovativnost američkih tehnoloških tvrtki, naravno da će nas Kina preteći u svemu. Naravno ima ono Apple fan bojeva i, i, totalnih ono denajera koji kažu šta? Kako otežava Apple? U jednom kliku pređeš sa iphone na Android, doslovno samo prebaciš SIM i to je to gotov si. To <laughs> možeš misliti. I s druge strane, iznenadilo me Uh, koliko je komentara bilo koji su rekli baš ovo što i ja, ono, muka mi da je me Apple ima u šaci. Doslovno uh, prisiljen sam, pr prisiljena sam svoje djeci kupiti iPhone, svojoj mami kupiti iPhone i sebi svaki sljedeći put kupiti novi iPhone jer jednostavno ono, ne želim se baviti tim ekstra trudom i naporom da se prebacim uh, na neki uh, drugi uh, operativni sustav i drugo, ako ne možeš se prebaciti samo jedan, jer onda ne funkcionira uh, sa svima drugima u okruženju i zato je Apple kriv i hoću da ih prisile da to na, uh, naprave. To kažu ljudi. Veselo. <laughs> da. Inače, ono, reakcije na tužbu su isto dvojake. Od naravno, očito je Apple počeo lobiranje, pa naravno to ubija američko gospodarstvo do toga da uh, ju hvale da je dobro napisana i da, da se vidi da su jako, jako dugo radili na tome i da su iznijeli toliko puno argumenata da će biti zanimljivo vidjeti kako će se Apple uh, obraniti. Naravno, Apple kaže, oni to sve odbijaju, nismo mi monopolisti, mi samo mislimo na, na sigurnost i eto slučajno smo najinovativniji. Veselim se update oko tog suđenja i što će biti na kraju. I kad čuješ te komentare američkih građana, nije ni ti čudor što se zapravo tamo provodi zabrana TikToka, što je druga tema, ali da. Da, znaš čemu se ja veselim? Veselim se prljavom vešu koji će iscurit, kao što je iscurio i ovoj tužbi protiv Google-a. Znaš, kad, ovaj, o, da. kad tužiteljstvo traži i dobije razne prepiske, mailove, razgovore pa onda to pušta u javnost. <gled> to je bilo zanimljivo kod Google. Kako je ono bilo nekakav dogovor između search timova i advertising timova da je malo pojačajte ovdje, spustite ovdje, što je bio jako dobar argument zapravo da, da se to odvoju dvije zasebne tvrtke, ali eto, još do toga nije došlo. A, no, mi nastavljamo u istom tonu. A, big tech, monopoli, ovisništvo o određenim platformama. Ovaj puta je riječ o odnosu medija, portala uh, i velikih platformi, uh, najviše Facebooka. Oni koji nisu u medijskom poslu možda nisu ni svjesni koliko su se mediji dobar niz godina naslanjali na Facebook, koliko im je on prometa donosio, besplatnog prometa, kasnije plaćenog prometa i to je baš bilo ono... A, pogledajte epizodu šitifikacije koju smo Antonija i ja obrađivali prije nekog vremena. Ovdje smo u onoj finalnoj fazi šitifikacije, ja bih rekla, to je to barem što se tiče između odnosa facebooka mete a, i medija jer sad to dolazi na poprilično a, lošim razinama od čak od, znamo svi da se or, organski doseg a, smanjuje već dugo od prošle godine medijima sve više od kako je facebook odnosno meta promijenila u potpunosti svoju odnos prema medijima otpustili su timove koji su se bavili medijima a, i tako dalje do, od doseg pada ali rijetko kad se dogodilo da nekim velikim medijima padne uh, preko noći, to je bio povod da pišemo tekst o slučaju 24 sata u Hrvatskoj i Novog Lista, uh, čiji je sadržaj označen kao sporan, uh, Doseg im je srezan preko noći, uh, i to 90% od 24 sata je vidio. Inače, 24 sata ima 1,7 milijuna pratitelja na Facebooku, i naravno da im je Facebook donosio priličan promet i da im je sada financijska šteta velika. Sve je krenulo još prošle godine, za 24 sata u 8. mjesecu, za novi list u 10. mjesecu, kada su im označeni sporni sadržaj. I sad, koji su to bili sporni sadržaj? Kod 24 sata je nekoliko sadržaja označeno za sadržaj za odrasle, golotinja i to. <laughs> ne znaju o kojem se sadržaju radi, zato što ne mogu vidjeti i ne mogu se ni žaliti. To je dio greške koja se dogodila. Kod novog lista je bila riječ o prenošenju vijesti koje je prenijela i Hina. Zapravo, naslov te vijesti je bilo Al-Qaida pozvala simpatizere da počnu ubijati židove i saveznike dijeljem svijeta, nega se džihad proširi na svaku zemlju. O bože. Takav je bio naslov, takva je bila vijest. To je označeno kao poticanje terorizma i terorističkih organizacija. Jasno je da će Facebook uvijek reagirati na ključne riječi kao što je Al-Qaida, i tako dalje, ali isto je bio problem što se nisu mogli žaliti. Uh, obično, ako niste se susreli s time, kad dobijete obavijest za neki sadržaj sporan, možete zatražiti jednim klikom ponovni pregled, možda i objasniti što, nije, što je sporno tu što nije. Uh, I vrlo često Facebook u tom slučaju vrati uh, sve na starom. U ovom slučaju u mjesecima mediji nisu mogli uh, doći do nikakvog odgovora, nisu se mogli žaliti kroz sučelje jer nije bilo opcije. I onda je krenulo kopanje na sve strane. Kao što sam spomenula, Facebook je otpustio tipove koji su se bavili direktno medijima. Veliki mediji, pogotovo su imali akauntove, najčešće u Poljskoj ili takvom nekom centru koji je bio zadužen za ovu regiju. Tih ljudi više nema. Ja sam pokušala doći do svojih nekih kontakata koje sam imala do unazad dvije godine, oni više ne rade u Facebooku. Uh, pokušali su preko HTT Pula koji se stvarno potrudio, kako kažu, međutim oni nisu uspjeli doći uh, do odgovora, odnosno rečeno im je da nema ograničenja za oglašavanje, a ovdje nije uopće bila riječ o oglašavanju. Uh, Vanja Prahić iz 24 sata kaže da je slao preporučeno pismo u sjedište uh, Facebooka ja, u Irskoj. <laughs> <je nije> od... <laughs> pa zavisi koliko je očajan. Slušam te i razmišljam si ono, zapravo Facebooku više ne trebaju mediji i šutnuo ih ne je, trebaju. ko što je šutnuo, ko što su šutnuli sve koje nisu trebali. Ali s druge strane, baš ono tako da ti prestane, ono nestane sve preko noći i da ne možeš nikom se ni obratiti. Pa, ono. Vanja Prahić je direktor digitalnog razvoja 24 sata i procjenjuje da je njihova šteta od kako im je srezan dosak između 50 i 100 tisuća eura, možda sad i veća i naravno raste iz dana u dan jer još se dosad nije oporavio. Uh, Dakle, to nije zanemarivo, to je, o tome ovise poslovni modeli medija, o tome ovise radna mjesta, mislim. De, to, ok, to spano, ti poslovni ovaj, modeli. Da ne druge posljedice. Ako se mogu, ak mogu nadovezati, događa se sad u zadnjih šest mjeseci ono veliki ajmo reći kako, kako to ono zovu, medija apokalipsa u Americi jer događa se velika otpuštanja i propadanje mnogih digitalnih medija, a to su zapravo sad su u problemima i propadaju mediji koji su nastali koji su narasli na Facebooku na algoritmima ne znam dakle. tipa Buzzfeed, Vice i svi ti ono milenijalski medijski brendovi koji su zapravo narasli na uh, publici koji koju su dobivali preko Facebooka i čega više nema ok, ali ovo nije riječ o takvim medijima 24 sata i novi list to je imaju i svoju tradicionalnu publiku koja ne dolazi samo preko Facebooka, ali i dolaze. Da, hoću, hoću reći, reć, to je prisutan trend da je ono, Facebook i šutno medije i vi se snađite, ne. Vi se snađite, da. A, u svakom slučaju a, pokrenuta inicijativa preko Hrvatske udruge digitalnih izdavača i na nekoj europskoj svjetskoj razini i tu se svašta pokušava. Ja sam uspjela doći svojim nekim kanalima do predstavnika mete a, gdje su priznali nakon što su razmotrili kako sam im poslala sve linkove da je riječ o njihovoj greški. Uh, I uklonili su sve zabrane. Uh, nakon toga je novi list i 24 sata više nemaju označene uh, svoje stranice. Novi list je počeo primjećivati oporavak dosega. Iako su bili zabrinuti što će se dogoditi sad mjesecima, uh, korisnici nisu vidjeli njihov sadržaj u feedu, kako će reagirati na njega. Novi sata čak nije bio ni vidljiv ako biste pretraživali u Facebooku novi list, ne biste mogli dobiti rezultat. Mislim, kao stranica sa sto i nešto tisuća fanova da se uopće ne pojavljuje, nije neka ljeva. Ali 24 sata, iako je uklonjena oznaka zabrane, i dalje ne bilježi nikakav rast dosega. I mediji su također počeli zadnji dana dobivati još čutnije obavijesti. Evo, 24 sata je dobio dvije obavijesti da im je sadržaj nasilan i uznemirujući. Jedan od njih je bio Vijest o dokumentu kojim Ustavni sud upozorava Zolarana Milanovića oko kandidature. To mogu shvatiti. Zašto bi nekom bilo uznemirujuće? Ali drugi je bio trajekt Jadrolinije, Vela Luka preimenovan u Oliveru, čast Oliveru Dragojeviću. I to je označeno kao i uznemirujući sadržaj. I dobili su obavijest za taj sadržaj, dobio manji doseg. A kod novog lista vijest o tome da je Josipa Lisac počela raditi u svom vrtu što inače i snima i objavljuje na TikToku hit, pogledajte, da je to označeno kao nasilan sadržaj. Uh, I, ovaj, i isto jedan sadržaj vezan uz državno hidrometeorološki hidrometeološki uh, zavod o klimatskim promjenama, isto nasilan sadržaj. Tako da, <laughs> što reći, ali ja htjela bih eto isto, Antonija, da je pričamo o razlozima zašto Facebook sad šuta medije, zašto im nisu potrebni, mislim razloga je tome to me više mediji su uvijek bili e, i izvor prometa i izvor na kojem je facebook rastao jer što su ljudi dijelili više sadržaj vijesti to su se više zadržavali u facebooku u aplikaciji ali kako e, tehnološke platforme moraju na neki način postajati sve više odgovorne za sadržaj koji se objavljuje na njima nisu htjele biti odgovorne za sadržaj koji objavljuju mediji i onda su s, ne, s jedne strane rekli ok ne želimo biti odgovorni za to. Što je smiješno jer objavljuju razne, neke razne prijevare i fake vijesti mogu proći, ali ono što objavljuju legitimni mediji to je kao uh, upitno. I ne samo to, nego da, mislim da su bili mediji počeli tražiti da im Facebook uh, plati za korištenje sadržaja. Točno to. to no, uvijek, uvijek je se sve vrti oko novca. Uh, mediji u Australiji, mediji u Europi počeli su tražiti da im se plati novac jer to ne traže samo od Facebooka, traži od drugih tehnoloških platformi, od Google, Twittera i tako dalje. Kažu mediji, hej, vi koristite naš sadržaj, ne bili ste uh, povećali engagement, zadržavanje korisnika u vašoj, uh, vašim aplikacijama, u vašim platformama i zarađujete od oglasa na temelju toga. Mi želimo taj dio kolača, ajmo se dogovoriti. U Australiji su ti dogovori bili postignuti, međutim, početkom trećeg mjeseca Meta je objavila da će kad ti ugovor isteknu, više ih neće obnavljati. To je to. Zašto? Zato što su srezali doseg medijima i mogu legitimno reći hej, pa vaš sadržaj zapravo više nije relevantan za naše platforme, doseg je loš, zapravo nam ni ne radite neki promet, zašto bismo mi vama išta plaćali. Pa da, ili zapravo mogu reći uh, ok, uh, isteko je ugovor, nećemo više plaćati, nećemo više ni ne koristiti vaš sadržaj. A to je to, nećemo koristiti vaš sadržaj. Tako. Mediji nemaju tu neki drugi argument za povuć jer je njima Facebook isto bitan izvor prometa. Osim kad se taj promet sreže. <laughs> I još k tome, i još, pazi, ne samo da, da je Facebook uzimao sadržaj uh, od medija, pokraj tog sadržaja vrtio svoje oglase koje su naplaćivali bez da dijele prihod. Nego dobar dio tog prihoda od oglasa koji iš Facebooku je otišao od medija. Digitalnih. Točno to. Mediji se tamo i dalje oglašavaju jer boraju nekako nadomjestiti promet koji su izgubili organskim dosegom. Ono što zapravo mediji žele naplatiti je kad vi podijelite link na, na toj društvenoj mreži je vidi se dio opreme naslova i tako dalje vidi se dio slike dakle dio novaca koji bi tehnološke platforme trebale plaćati i plaćaju medijima u određenim državama ide dakle izdavaču novinaru koji je pisao i fotografu koji je uh, objavio sliku odnosno čija je slika objavljena uz, uh, uz tekst Uh, što se tiče Europske unije i Hrvatske, to je zapravo zanimljiva jedna pravna bitka bila. Marije ne ću ti uh, da prijeđeš na taj dio što se tiče Hrvatske, ali što se tiče uh, Europske unije, to je bila donesena direktiva da se moraju postići dogovori sa uh, između izdavača i uh, tehnoloških platformi. Ono što su tehnološke platforme planirale raditi i u nekim veličim, u nekim državama su to i napravile, je da su sklopile ugovore direktno sa najvećim izdavačima, bio to jedan ili dva, i rekli hej, mi smo time poklirili 90% tržišta i to je to. I ne zna se uopće o kojim se iznosima radi, na, kojoj godiš na, na godišnjoj razini koliko plaćaju ti medijima, a moguće da će isto i prestati plaćati kao što vidimo da, je, da se događa u Australiji. Međutim, Hrvatska je napravila neki mali presedan na razini Europske unije a, gdje se željelo, odnosno donesen je zakon još prošle godine, ako se ne varam, um, ili pretprošle, pretprošle, gdje je donesen zakon da se kolektivno prikuplja naknada, slično kao ZAMP što se tiče glazbenika, dakle kolektivno se prikuplja naknada od tehnoloških platformi i onda po ključu dijeli svim medijima, i malima i velikima, a ne da se pokrije većina tržišta, da se sklopi ugovor, ne znam, recimo kod nas samo sa Hanza Medijom i sa Štirijom, što se tiče online portala i kažu, e, mi smo pokrili 90% tržišta time. Evo marine prepušta tebi da kažeš što se tu događa. Kako sam je hitila Ti si stručnjak za to, a kratko sam reci, ima udruga, la la la. Da, tako da, evo, Hrvatska ima jedan presedan, uspjeli smo, kako, kako piše u naslovu mog testa, te, teksta, pobijediti Golijata, ali dalje smo se mi zakomplicirali. Uh, zato što da mogu pa, <laughs> Nastalo je problema oko toga kako će se taj novac podijeliti. Tako je. A novac, a novca još ni nema. Da, <laughs> da, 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 To ne bude, da, para još ni nema, već smo se posveđali. A sljedeće uh, će biti osnivanje neke konkurentske udruge. U kojoj su se odmetnuli. <laughs> pa evo mi čak imamo dvije koje bi trebale kolektivno prikupljati okay, te okay. naknade i uh, prvo očekivao se da, zapravo to je ta udruga očekivala više, da Znap, eh, društvo za zaštitu novinarskih autorskih prava očekivala da će oni biti ti kolektivni pregovarači s Google, a Google je njih rekao ne, ja, mi vas ne priznajemo i onda je u međuvremenu nastao UNIP koja je udruga nakladnika, što je udruga nakladnika informativnih publikacija i oni su uspjeli početi ra, ući u pregovore s Google, bez da su uopće da zvali na te eto, pregovore. Eto, ne sam rekla. Da, i sada, koliko znamo, oni ne razgovaraju, a zapravo će trebati u jednom trenutku jest taj novac će se djeliti nakladnicima i e, autorima. I morat će dogovoriti kako je to ta lijepa riječ, kako će izgledati ključ ok Ako se smijem igrati babe vanke, imam osjećaj da s obzirom na to kakav je stav mete, prema medijima da barem sa strane mete neće tu biti nikakvi dogovora niti novaca jer će samo srezati dosak eventualno se još može s Googlom dogovoriti nešto jer Google još uvijek surađuje s medijima i priznaje da, da ima prometa preko srča a i sa, sam, samo da najavim možda i moraju jel isto Google se to nije dobro proveo da da tako da veselo da, tako da, da to je kod nas ono, još neza, nezavršena priča. Mislim da će i potrebati. Da, poprilično će to još sigurno potrajati jer ono što zadnje znamo, pregovori traju. A, saz, a, informacije ćemo saznati kad se pregovori završe. A kada to bude, boga pitanje. Meni bi bilo baš zanimljivo ovaj, čuti uh, kako će, uh, kako će ići uh, priča sa dosegom uh, novog lista i 24 sata dalje, sad nakon ove žalbe. I zapravo koje su im neke alternative koje vjerojatno spremaju pa da, ja sam pitala uh, i Silviju iz Novog lista i Vanju iz 24 sata što zapravo oni rade kako bi nam domjestili taj promet. Rekli su da bilježe uh, veći promet nego inače uh, putem srča, odnosno tražilica i direktni promet je korisnici ih više ne mogu naći na Facebooku uh, jer su čitali vijesti na Facebooku, to je taj profil ljudi, dolazi i direktno ih uh, nalaze, ali i dalje, uh, dalje trpe financijsku štetu i jednostavno kažu moramo se pripremiti na budućnost bez Facebooka. S tim da ovaj oni koji uh, najavljuju uh, kako je bilo ono search gedon isto koji najavljuju da će ovaj uh, generative search experience odnosno uh, ugrađivanje umjetne inteligencije u prikazivanje rezultata pretraživanja isto tako uh, srezati i da. pretraživanje kao izvor prometa medijima tako da Veselo. Veselo. Ostavim samo direktan promet i, i to je to. To je to. Ako i to. Mislim da ok, da ne spomenjemo uh, koje sve to posljedice ima i za poslovne modele tih medija i za radna mjesta tamo. Mi se stvarno udari na neki način na demokraciju jer Kakvi bili god bili ti portali su, ako ih usporedimo sa ostalim izvorima informacija na društvenim mrežama ipak imaju nekakvu težinu. Tako da ja se nadam da neće završiti a, na ovome. A ono što bi moglo pomoći, Marin opet ću prebaciti temu na tebe, je oporezivanje tehnoloških platform jer priprema se novi zakon o medijima a, gdje bi se konačno oporezivale velike tehnološke platforme Facebook, YouTube, Google i tako dalje, koje prema procjeni opet Hrvatske udruge digitalnih izdavača godišnje u Hrvatskoj u prihode 150 milijuna eura, jer sam dobro rekla cifru Marine, a na to nema digitalnog poreza. Uh, pri, uzor nam je zato Austrija gdje je digitalni porez, ako se ne varam, 5%, i točno se zna i koliko zarađuju uh, te digitalne platforme u toj državi, baš zahvaljujući tom porezu jer nije problem izračunati onda kad plate porez koliko koliko su zapravo prihodile. A ono što se želi postići tim zakonom, čiji je prvi nekakav nacrt, nije ni službeni nacrt bio digao popriličnu prašinu, je da se od tog poreza iznos vraća medijima. Pa bar na taj način eto, da se nešto mediji dobiju od tog cijelog kolača. Da, dobar dio mi je, si sad već ispričava. Oprosti. Ali, mogu još... U kojoj smo fazi? U fazi je da faza ne postoji. Da, ja mislim da je... Da... Još ne postoji nasred, o tome se tek raspravlja. Znamo da nam je Austrija najveći uzor, jer su oni to posložili lijepo. Moda funkcionira, znači rekli smo 5%. I oni su prošle godine od tog, od tog zakona ostvarili kroz taj porez oko 103 milijuna eura. Sad ne, znamo, ne znam kako oni točno to raspodjeljuju. Zna se da bi mi otprilike prema dosadašnjim brojkama trebali dobiti 10 milijuna eura, a onda opet pitanje, a kako ćemo mi to podijeliti? Baš reći. Mislim to... da nije bilo, bilo sporno da se oporezuju Big Tech platforme. Ma, nije bilo sporno ni da se novac vraća medijima, ali bilo jako sporno po kojem ključu. Da. ključu. Ključ <laughs> To se sjećam da je bilo jako, jako sporno. Jer su bili neki uvjeti da... Pa, da, dobro, nećemo. Jer kako si ti rekao da je faza je da još ništa ne to je. ne postoji nikakav službeni nacrt. Da, postala je verzija tog zak zakona koja je puštena na radne skupine. U tim radnim skupinama su naravno i mediji. I određeni mediji kad su vidjeli taj nacrt su primijetili da prema tim uvjetima koji su tamo navedeni, oni nikako ne bi mogli zadovoljiti, a trebali bi a, po svim <laughs> razumnim uvjetima. I onda su digli frku. Uh, pomislili su da možda riječ o nekakvom političkom progoru, pa je to dobilo još neku političku konotaciju i tako dalje. I sad od prošle godine uh, debelo već uh, mjesecima nikako da se dobije nekakva uh, radna verzija ili nacrt koji bi išao u službeno savjetovanje. Uh, još uvijek je sve na radnim skupinama koje rade na tome. Da. Tako da će i to potreti. U svakom slučaju, to samo pokazuje da evo, ta šitifikacija odnosa između tehnoloških platformi i medija je došla na vrlo niske grane. Kamo dalje, kako dalje, ja ne znam. To je problem i nama. A, ja sam zamolila našu Ana Mariju da mi izvuče recimo a, ka, koji su naši izvori prometa u odnosu da prošlu godinu. Pa je ona izvuka za veljaču 2023. i veljaču 2024. godine. Nama je uvijek bio broj jedan izvor prometa Facebook uh, i prošle godine to je i dalje bilo vidljivo. Uh, tako da je u veljači 2023. top uh, broj jedan izvor prometa bio Facebook, slijedio je Google Search i to vrlo blizu je već tada bio, uh, potom direktni promet i LinkedIn koji je u konstantnom porastu. Međutim, u veljači 2024. top izvor prometa bio nam je Google Search, što će biti problem, Antonija, ovo što si rekla kad generativna AI a a, tom, bude preuzela search. Tom, da. da, vidjet ćemo. Potom direktan, hvala svima što nas prate direktno, to su najvjerniji korisnici, vas najviše volimo. A, tek na trećem mjestu je Facebook, pa onda LinkedIn i popeo se Bing, a čak sam vidjela i među top 10 izvora prometa i DuckDuckGo. Tako da search uh, raste. Evo. Da, no, dobro, idemo mi na naš topi i flop tjedna. Antonija, Evo ja ću, ovaj, rekla sam da ću uh, se nadovezat, pa i počet ću sa flop. Super se taban nastavlja na ovu temu uh, medija i Big teka. Google je dobio kaznu od 250 milijuna dolara u Francuskoj. Zašto? Zato što su otkrili da su koristili uh, sadržaj jeli, medijskih izdavača za treniranje svoje umjetne inteligencije Gemini. Naravno, Google je to poricao. Izdavači su tražili, kao što i traže Diljem svijeta sad medijske kuće od Big tech da barem na neki način nadoknade uh, prihode. Ako mi želite trenirati uh, svoje velike jezične modele na gomil, gomil, gomilama sadržaja koje mi imamo, platite nam za to. Dio medijskih kuća se dogovorio, New York Times je tužio, uh, u Europi, evo u Francuskoj su bili zabranili, otkrili su Google da ipak koristi i 250 milijuna eura kazne. Čekamo i da hrvatski mediji to, to otkriju. <laughs> <laughs> a šta je njima 250 milijuna? A million. istina, ali eto. Da, vjerojatno je mi lakše platiti kaznu, ali sve jedno. Flopić. A, a top jedan domaći, i to se domaće startup scene, dugo nismo ništa spominjali. Skrećem pozornost da je star, hrvatska startup udruga, startup Kro, Kro, Croatia, Kroacija, kako god, konačno pokrenula svoje dugo najavljivano istraživanje odnosno mapiranje hrvatskog start -up ekosustava ostavit ćemo link dolje ispunite pogledala sam anketu nije ovaj, zamorna za ispunjavat dosta je jednostavna a pomoći će im zato što kao što su uvijek isticali ako hoćeš tražit nešto ovaj, u ime start -up firmi kod regulatora, kod političara, moraš im doći sa podacima. A trenutno se mi ne znamo ni koliko točno startupa ima u Hrvatskoj, ni kakvi su ti startupi, koliko su veliki, koliko zapošljavaju, koliko su investicija dobili, kolike prihode imaju tako da svi podaci će u principu pomoći za sve buduće inicijative. Ovo epizod će imati puno linkova u opisu. <laughs> Ako smijem ovaj mali spoilerčić najaviti jedno istraživanje koje će netokracija u suradnji sa još jednim partnerom raditi slično. Isto podatke o jednom dijelu hrvatske startup scene koji još ne postoje. Ovo treba, ovo zaslužuje svoj neki džingl. <laughs> pam, pam, pam. Marine. Ja, ja sam zaboravio pripremiti flop, a onda sam sad shvatio da moj top je neki balans između. I... I da bi ga svi skužili moram uh, samo malo konteksta dati, a to je da bavio sam se uh, botovima, HDZ-ovim botovima i onda kako sam ušao u zeću rupu, došao sam do toga da botovi nisu uvijek a, programi, nego su i ljudi koji su zapravo uz, negdje u zatočeništu i to su logori u kojima ljudi sjede cijel dan za kompjuterom i moraju slat već poruke kako šalju. I dobar dio tih ljudi koji su zatočeni nalaze se u Mjanmaru ili Kambođi, ali ovdje nam je sad važan Mjanmar i to su, to je prilike preko 100.000 kineza. I sada je Kina jako ljuta na Mjanmar, što kojom, kojom inače vlada vojna hunta što ništa još uvijek nisu napravili po pitanju tih logora tako da počeli su padat prijetnje što znači da topi što kina radi nešto po pitanju da prestane taj online skeming a flop što bi moglo doći do Novog rata, ne Joj, tako da zamisli <laughs> da a i, a i ekipa koja je zatočena u Mjanmaru oni to su uh, Kinezi koji zapravo skemaju druge kineze da dođu u Mjanmar jer obećaju im tamo ljepši život, dođu opet iza robe i tako ne, Imaju v, sada vrlo loše susjedske. To odnose. To su oni još pretpostavljam najsiromašniji još uvijek ruralni Ma, da, da, da. dijelovi Kine da. gdje ljudi idu trbuhom za kruhom i onda završe u i šalješ poruke 24 sata. Da, da, strašno. A to se baš događa njima na granici. Tako da evo top flop a, uh, tu negdje. Sad, e sad probe nešto je pri, da, mi ja spazi sad flop i onda moramo završiti u pozitivnom tonu. Da, da. Ne, ja imam nešto što je top flop a, u istome. A, to je da je Andrej Plejković došao na TikTok. pa ću se boliti da je, da je pustimo. Vas sam te htio pitati ili ok da se ja uključim na TikTok? Dragi tiktokeri, lijepi pozdrav. Evo, konačno sam poslušao savjet mojih mladih suradnika koji su tu iza kamere, koji su mi rekli da je krajnje vrijeme da se ja uključim na tiktok, da imamo još jedan komunikacijski kanal na kojem bi mogli razminjivati i mišljenja i stajališta i gdje bih mogao čuti vaše sugestije i savjete o svemu onome što trebamo učiniti na dobro naše Hrvatske. Vidimo se. I, je bilo okej? Okay. Super. Jedino smo zaboravili da vam morate zapratiti na ovom profilu. Hvala vam lijepo. Zašto top, zašto flop evo? Uh, top, zato što TikTok to postaje uh, sve prepoznatljiviji kao društva mreža kad je premijer. Uh, konačno, došao na nju, a flop i to da je premijer je došao tu, znači društva mreža više neće biti cool. Uh, šalim se ne uh, kako smo u rijeku, predizborne kampanje. Uh, sve više uh, političara je počelo iskorištavati TikTok ne bi se približilo mlađim uh, ciljanim skupinama, pa evo i naš premijer Andrej Pleković je došao tamo, neki to jako dobro koriste, mislim, Marini će tu najbolje znati, pošto najviše njega tamo <laughs> ciljaju na toj društvenoj režim, beri se baš nisu dosta pojavljivali, sve dok mi Marin nije počeo slati Pernara. Pa to je, <laughs> to je taj, to je taj, taj algoritam, kad te spuži TikTok algoritam, gotov si. Znači imam, imam, lijepo sada desnicu, uh, ljevicu i onako teške populiste, trolere poput uh, pernara, evo. Skupljam ih sve ko Pokemona. Evo, meni je organs organski u fit došla samo Ivana Kekin koja je napravila zanimljiv eksperiment na Tik je prošetala od svoje kuće do škole svog djeteta i izbrojala koliko ima kladionica putem i broj bio je mislim tri desetak, Što je wow. super uh, jedan video koji, koji ovaj, je u skladu s njihovom kampanjom koju i oni imaju oko udaljavanja kladionica od školskih objekata i sl. Tako da super video. Što se tiče videa Andreja Plejkovića, malo mi je ono... Hello fellow kids, uh, <laughs> meme, džir, uh, ali moram priznati da ima dobre uh, košarkaške vještine, pogledajte video. Morat ću pa pogledati šta, šta, uh, šta Apo šta AP radi na TikToku. A tek je počeo. Apo, tek je krenuo. Ima jedan video koji je jako dobro prošao, moram priznati. ali eto. To je to. Od nas za danas. Hvala na ovim teškim i zanimljivim temama, kolege. i Hvala Antonija pogotovo što si opet pratila i analizira, analizirala suđenje. Ne znamo, da ćeš pričati o SBF. Ja smijem pričama? reći da upravo dok ovo snimamo se događa izricanje kazne samom Bangmanu Fridu, optuženom je li u FTX prevari. Ček, iščekujem, ne mogu dočekati uh, kaznu, pogotovo zato što je tužiteljstvo je tražilo maksimalno, znači on je proglašen krivim, to znamo, sad izricanje kazne, tužiteljstvo je tražilo maksimalnu kaznu 45 do 60 godina zatvora, a njegova obrana je rekla, ma 5 do 6 godina zatvora. Ovo je bila jedna after credits tema. <laughs> vidjet ćemo, vjerojatno dok izađe ovaj epizoda ćete već znati kolika je kazna, ali možda budemo analizirali idući put. To je to, hvala što nas pratite, pratite nas i dalje ako ste već niste pretplatili, pratite nas na ovim krasnim tehnološkim platformama dok smo im još u milosti na youtube -u, Apple podcastu, Dajte nam like na Facebooku. Deezeru i tako dalje. Dajte nam like na Facebooku da nam povećate rič, to ga još imamo i to je to. Vidimo se idući tjedan. Ćao!